Danas nam Bog daje važne upute za nas, za našu sreću i za sreću naše djece, kako smo malo prije čuli. I za djecu vašu, čuli smo malo prije u čitanju. Pa o čemu nam Bog govori? Bog nam govori o važnoj stvari, odnosno najvažnijoj za našu sudbinu. Da ne promašimo život. Čovjeku se može dogoditi najstrašnija stvar, a to je da sve promaši. Kad se to događa? Kad čovjek promaši vrata. Bog nam kaže, Isus nam Krist kaže, ja sam vrata. Jedina vrata koja vode u sreću. Postoji sreća. Ta sreća, kao što smo govorili u ovo vazmeno vrijeme, posebno nosi obilježje vječnosti, neprolaznosti, jer to je u naravi svake prave sreće. Ljubav nikad ne prestaje. Ljubav ne prestaje ni sa smrću. Postoji takva ljubav. Znači, prava ljubav u kojoj ćemo mi biti savršeni i u savršenom odnosu jedni prema drugima, i to nikad neće prestati. Postoje takva vrata. To su samo jedna vrata, Isus Krist. Isus Krist živi, pravi, jedini. Sva druga vrata su promašaj, ljubljeni moji. Isus nam kaže, svi koji dođeše prije mene i poslije, svi su promašaj. Svi su laž. Postoje jedna vrata koja vode u život, postoji jedan pastir dobri, savršeni, koji više ljubi, oni su donijeli dijete. Ali nikoga ne voli kao Isus. On je svakoga od nas na križu rodio. Više voli nas nego život svoj. Nijedan pastir, nijedne vjere, nijedne filozofije, nikoje ideologije nije visio na križu za naš spas. I to je javno obznanio. Di su drugi? U kojoj to vjeri je netko visio iz ljubavi prema stadu, prema onima koje voli? Nas Bog ne goni štapom. On stavlja dijete i djecu svoju u srce svoje. Nas Bog želi smjestiti najprije u Marijino srce. Marijino srce je arka u Božjem srcu. Bog nas ne iskorištava, nego kaže, ja dođoh da život imaju. Tko je Isus Krist? Isus Krist je život za druge. Isus Krist je sreća za druge. I kaže Bog, svi drugi su kradljivci, svi drugi su lažni pastiri, kradljivac dolazi, a ko je kradljivac? Sotona. Moje iskustvo kao svećenika. On nema nikakve koristi od čovjeka. Što je cilj đavola? Čovjeka ukrasti, ukrasti mu dušu, zaklati i pogubiti. I od jutra do mraka samo na tome radi. I Bog nas upozorava, on je pravi pastir, jedini, on je jedina vrata i prava koja vode u sreću i on je jedini put koji vodi u život i u sreću. Svi drugi putovi su, braćo moja, zapamtite, ljubljeni moji, stramputica. Stramputica. Isus Krist je jedini put. Ja bi vam navijestio, ja bi sam otišao kad bi bio neki drugi put. Ja sam samo kao svećenik i vi ste na to pozvani biti instrumenti toga puta. Drugi bi trebali dolaziti do pravoga puta preko nas. Mi bismo im trebali biti putokaz. Mi bismo im trebali biti svjetlo. I povijest svijeta je povijest borbe za ljude, za duše, za spasenje. Odvija se borba između Isusa Krista, koji visi na križu. 6 sati se trgao na križu na svakoga od nas. Majka Marija, koliko Bog brine za nas, nije li naša Gospa više na zemlji nego na nebu? Stalno je među nama. Nisu takvi događaji u bilo čemu drugome. Sveci, anđeli, arkanđeli, svi čine i rade u žetvi Božjoj da što više duša dovedu do Boga. S druge strane, đavao i njegovi sateliti, njegovi instrumenti, djeluje prikriveno kao kradljivac. Ovo mu je cilj, zapamtite, nikad nemojte zaboraviti, da ukrade dušu. Sve obećava, samo mu daj besmrtan život. A onda se u lice smije. Da zakolje i da pogubi. Mislična iskustva. I svi ljudi koji su imali nama na milost, koji su bili poslani da svjedoče kako je u paklu, svjedoče da se radi o klanju, o trganju, o pogubljenju. Ja kao svećenik, nažalost, i s ove strane svijeta imao sam mnogo iskustva u kontaktu sa đavlom i njegovim djelovanjem
gdje je njegov samo cilj uništiti i čovjeka upropastiti. I nikad se ne umara čovjeka rezati na komadiće i uništavati. To se u paklu događa doslovno. Klanje i pogubljenje, vječno. Satana se zabavlja uništavajući čovjeka. Znači, jedini pravi put je Isus Krist. Blago onome ko se ugravira, ugradi, ukrijepi u srce Isusovo i srce Marije. Ja ću vam sad navesti primjer jedne mlade djevojke koja je vrlo rano u svome životu imala nesreću da je krenula stramputicom. Ona sama govori: makar sam bila još djevojčica, zapazila sam da se sviđam dječacima i počela sam se uljepšavati, provoditi itd. I ona donosi svoju ispovijest, svoju kalvariju. I govori da se već još kao maloljetna odala grijehu, promiskuitetu. Dakle, ona kaže: bludnost mi je postala obsesijom od koje nisam se uspijevala osloboditi, već kao maloljetnica, u svojoj vrlo ranoj dobi. I ona kaže: i tražila sam načina kako odgovoriti na taj očaj koji se stalno u srcu događa. Tražila je te tjelesne užitke, ali u srcu je uvijek bila prazna i nesretna. I kaže, pa sam počela tražiti rješenje u okultizmu. Još strašniji korak. Pa sam pohađala tečajeve astrologije. Pa sam prakticirala jogu, transcendentalnu meditaciju, japanski zen. Svugdje se obećavala sreća, a dolazila je još veća nesreća i praznina, govori ova mlada djevojka. Onda je uvlačila druge ljude u te svoje prakse. Pa je, kaže, jednog prijatelja uvukla, pa je onda cijela ta grupa, našli su se u jednom stanju besmislenosti života. Mučena sumnjom, kaže, pitala sam savjet moga gurua u slučaju svoga prijatelja i sebe. Ko je guru? Vrag prerušenog čovjeka. Lažni pastir. Naravno da nije došlo do rješenja i ona sve više očajava i ona kaže ovo. I tada upitala sam se zašto nastaviti živjeti. Čemu? Moj život nije poznavao ništa drugo do patnje i trajne u nesreću i neuspjehe i nered. Bez nade da ću izaći iz labirinta. Krećući se lažnim putovima, krećući se stramputicama, ona sama govori, upotrebljava ovu riječ labirint. Našla se izgubljena. Svega ima, braćo moja, ali nema blagoslova i sreće bez Isusa Krista. Zašto nema bez Isusa blagoslova i sreće? Jer je On sreća. I kad god, zbog bilo kojeg razloga, svjesno ili nesvjesno, napustiš Krista, Isusa, napustio si svoju sreću. Ti, tvoje dijete, bilo tko. Ovo je slika sreće. Kako se udaljavamo od njega, udaljavamo se od svoje sretne sudbine. Vrlo je jednostavno. Vrlo jednostavno. I ona, i ovi mladi ljudi, ta skupina koja je tražila sreću gdje je nema, našla se u labirintu. Svega ima, sreće nema. Svijet koji se udalji od Boga, vidite, svega ima, sreće nema. Blagoslova nema. Ne možeš naći sreću gdje je nema. U smeću. Ne možeš naći sreću. Nema je. Sreća je Isus Krist. Sreća je osoba koja hoda na dvije noge. Sa ranama za tebe i za mene. Sreća je došla po nas. Isus je jedini put koji nas traži. Isus je jedina vrata koja kucaju na vrata našeg srca. Cijeli život ta vrata, Isus Krist, kuca na vrata našeg srca otvori. Dakle, i ona kaže, ona je našla se u labirintu i evo rješenja. Kupila sam pištolj i stavila ga u torbicu sa sigurnom i definitivnom odlukom da okončam život koji nije nikad smio ni započeti, kaže ova očajnica. Ona kaže, kamo sreća da nikad nije započela živjeti. Ali sam prije toga, kaže, prije nego što sam to učinila, posjetila svoga prijatelja koji mi je darovao jednu malu knjižicu, koju sam također stavila u torbicu, a da je nisam ni pogledala. I vratila sam se kući, već kao, dakle, kao djevojka odrasla, i počela sam se pripremati za samoubojstvo te iste noći. Dok su svi spavali, ovita sjenama očaja, otvorila sam torbicu, gurnula sam u nju ruku da izvadim pištolj. Ali sam osjetila pod prstima nešto drugo, neočekivano. Bila je to ona knjižica koju mi je darao moj prijatelj. Izvadila sam je van, a ta knjižica bila je Evanđelje. Otvorila sam Evanđelje i na jednoj stranici slučajno sam pročitala: Bože moj, zašto si me ostavio? I malo dalje
pročitala sam, dođite k meni, svi vi umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Izgledalo mi je da se time opisuje upravo moje stanje. Ponovno sam pročitala taj poziv, izgledalo mi je da je upućen upravo meni. Dođi k meni, ja ću te odmoriti, samo dođi. I predamnom su se otvorila vrata, kroz koja se dala naslutiti nada, a ja na ta vrata nikad nisam pokucao. Bio je to čas da odlučim hoću li prihvatiti ili ne taj posljednji poziv. Evo, prošlo je 10 godina od kako sam se darovala Isusu da me spasi i danas mogu svjedočiti da se ta sreća za koju sam toliko žudila i tražila je može pronaći jedino u njemu. Kad mu se prepustimo da u nama učini ono što mi sami po sebi nismo sposobni. Kao Šimun Petar, kaže ova mlada žena, mogu reći, gospodine, kome ćemo otići, samo ti imaš riječ i života vječnoga. Idite bilo kome koje je visio na križu za vas. Majka hrani dijete mlijekom svojim, a Isus nas krvlju svojom. Mi smo proslavili prošli tjedan svetu pričest. Isus, svemogući Bog, postaje mala hostija samo da bi mogao ući u naše srce. Malena hostija bijela postaje Isus da bi ušao u naše srce. Što sve Bog neće učiniti za nas? I kaže, ja nisam sposobna razriješiti nepoznanice svoga života i labirinte, da pače što sam više tražila da se spasim i oko toga se trudila, sve više sam tonula u očaj i tjeskobu. Ali otkako sam spoznala da ja sama od sebe nisam zato sposobna, tada si ti, Bože moj, započeo djelovati u mom životu. Evo, predragi, danas smo malo prije čuli, pitaju ljudi svetog Petra, tisuće ljudi, što nam je činiti? Kaže sveti Petar, Petar tada, obratite se, svatko od vas neka se krsti, u ime Isusa Krista da vam se oproste grijesi, primit ćete dar Duha Svetoga, to je za vas obećanje i za djecu vašu. Ko ne nađe Krista, sigurno će naći pakao. Nema trećih vrata. Isus je vrata sreće. Ako dobro čineći trpite, kaže nam danas u drugom čitanju, pa strpljivo podnosite, to je Bogu milo. A današnji katolici, ovi lagani, nepoučeni, šta sam ti ja skrivio, Bože? A Bog kaže nam danas po apostolu, ljubljeni, ako dobro čineći trpite, pa strpljivo podnosite, to je Bogu milo. Ta na to ste pozvani, jer je i Krist trpio za vas. Ovo je suotkupiteljska patnja na koju je svaki od nas pozvan. Da svojom žrtvom dovodimo ljude do pravih vrata, do pravoga pastira, do hrabroga pastira Isusa Krista. Da sačuvamo ljude od vukova u janjećoj koži. I predragi, zaključimo s time, što je najvažnije, što nas to vodi i najdublje unosi u srce Isusovo. Što nas to upisuje u srce Isusovo najdublje? Što nas to ugrađuje u Isusovu dušu i Marinu? Što nas najviše stavlja? Odgovor je Euharistija, sveta pričest. Zato je sveta pričest srce našeg života. Jer mi se vežemo sa živim Bogom. Živi Bog postaje mala hostija i ulazi u mene, u tebe. To je sveta misa. Zato kršćanin koji ne razumije čemu služi sveta misa, zašto je nedjeljna sveta misa neusporediva s bilo kojom molitvom ili s bilo čime drugim, on ne razumije još dovoljno svoju vjeru. Mora još malo vjeronauk i još malo pouke. Jer u svetoj misi sam Bog ulazi u naše srce, postaje hostija da bi ušao u našu dušu. O kako me to boli, kaže Isus svetoj Faustini, da se duše tako malo povezuju sa mnom u svetoj pričesti. Čekam na duše, a one su prema meni tako ravnodušne. Ja ih ljubim tako nježno i iskreno, a oni mi ne vjeruju. Želim ih obasuti obilje milosti, a oni ih ne žele prihvatiti. One su sa mnom ponašaju kao s nečim mrtvim, ali ja imam srce puno ljubavi i milosrđa. Mi imamo srce zato što Bog ima srce, pa nam je dao svoje srce. Kaže sveta Faustina, sve što je u meni dobro učinila je sveta pričest. Njoj za sve zahvaljujem. Njoj za sve zahvaljujem. Predragi moji, kaže, zapiši za sve, kaže Isus, da je moja najveća sreća doći u svetoj pričesti u njihova srca, ali ako je tu netko drugi, to ne mogu podnijeti. Najbrže izlazim, pri čemu odnosim sve pripravljene darove i milosti.
Duša ne primjećuje moj odlazak. Dakle, kad dušu uđe Isus, ne treba biti neko drugo božanstvo. Ne treba u mojim mislima biti ne znam tko. Sad je trenutak kad Isus nekoliko minuta u meni. Jer Isus nakon nekoliko minuta i onako odlazi kad prestanu postojati prilike kruha. Kad one nestaju, kad ih tijelo apsorbira, tada Isus napušta čovjeka i to vrijeme dok je s nama treba iskoristiti da Isusu kažemo hvala ti Isusa što si došao u moje srce. Isuse, volim te. Isuse, molim te za moga tatu, mamu, babu, ditu, djecu i tako dalje. Evo, predragi moji, idimo putem Isusa Krista, primajmo Krista u svoje srce. Sve drugo su krivi putovi, lažni putevi. Isus je veliki pastir, divni pastir koji nas voli više od svoga života. To je jedina istina, druge nema. Amen.